prihvatilište za beskućnike Ruže Svetog Franje prvo je takvo prihvatilište u gradu Rijeci i cijeloj Primorsko-goranskoj županiji. Svoja vrata najpotrebnijima grada Rijeke otvorilo je 2007. godine, a tomu je prethodilo puno molitve i dugogodišnjeg rada Franjevačkog svjetovnog reda mjesnog bratstva Trsat, koji su zahvalni za njegovo postojanje. Prihvatilište ima kapacitet od 14 mjesta, 12 muških i 2 ženska. Osnovna zadaća prihvatilišta bila je i ostala vrlo jednostavna. Da im pomognemo, da im budemo oslonac. Dakle, onog časa kada oni dođu u prihvatilište, oni dobivaju prvenstvenu sigurnost. Sigurnost da ne moraju se više brinuti oko toga gdje će spavati. Da se ne moraju brinuti oko toga da li će imati za jesti ili neće imati za jesti. Da mogu biti na miru, da su dobili, dakle, da imaju mjesto u kojem se mogu otuširati, umiti, dakle, obaviti osobnu higijenu. Dakle, prvo im se zadovolje oni osnovni, oni minimalni uvjeti koje mi svi jako često shvaćamo zdravo za gotovo. A nakon toga dobivaju i još svekoliku podršku. Pisanje molbi za posao, pomoć u traženju posla, pomoć pri pronalaženju stana, psihosocijalna pomoć, dakle, odlasti kod liječnika, odlasti, dakle, gdje god treba, evo, tu smo, dajemo im podršku maksimalno koliko možemo. U sklopu rada prihvatilišta važan dio zauzima i radno-okupacijska terapija, kojom se korisnicima pomaže da ponovno steknu radne navike i uključe se u svijet rada, a i da probude neke svoje skrivene talente. Rade se razno razna mala, unikatna umjetnička djela. Ljudi rade ovdje i eto, kroz taj način zapravo, koje se onda poslije mogu kupiti, dakle, i na taj način oni isto tako pripomažu radu našeg prihvatilišta. Duljine boravka korisnika su različite. U prosjeku to je između 6 mjeseci i godine dana, a osim u iznimnim slučajevima, do pronalaska adekvatnog smještaja. Prihvatilište na različite načine nastavlja pomagati korisnike i nakon što ga oni formalno napuste. Tu smo i dalje ostajemo, dakle, sa njima u kontaktu. Pomažemo im priseljenju, pri opremanju njihovih novih domova. Dakle, trudimo se i dajemo stvarno, pokušavamo maksimalno pomoći njima. Uvijek kažem, svi kada dođu ovdje, mi možemo pomoći toliko koliko možemo, ali ako osoba sama ne želi sebi pomoći, onda im ni mi ne možemo, nažalost, puno pomoći. Kroz ovih gotovo 15 godina kroz prihvatilište prošlo jako puno ljudi. Prošlo je, dakle, više od 600 ljudi i ono što je možda dobro u svemu tome je da se najveći dio njih, gotovo nekakvih 70%, više ili manje uspješno resocijalizirao. To znači zapravo da su se vratili onome što se uobičava nazivati normalnim životom. A nedavno je u medijima izašla vijest o gradnji novog prihvatilišta, gdje bi kao kamen temeljac bio i kamen iz Porciunkule, kojega će blagosloviti Papa Franjo. Već duži niz godina svi koji rade ovdje u prihvatilištu i u Franjevačkom svjetovnom redu mjesnom bratstvu Trsat, svjesni su činjenice da je ovaj prostor nije u potpunosti adekvatan, da bi trebalo nešto napraviti, da bi nešto trebalo promijeniti, i onda je i postoji ta nekakva ideja da se krene u realizaciju projekta novog prihvatilišta. Kada će ono biti, koliko će vremena do onda proći, ne znamo. Taj kamen temeljac koji će blagosloviti Papa Franjo, to je, dakle, simbolični kamen temeljac, i ne samo da je simbolični kamen temeljac, on je zapravo i simbolično nekakav prvi korak prema tom nekakvom novom prihvatilištu. Oni koji su ostali bez svega, zaboravljeni od svih i vrlo često stigmatizirani, imaju toliko toga za reći i dati društvu, samo im se treba pružiti prilika, saslušati ih, pomoći im koliko možemo. Ako se dijete uduši, onda ćeš svakome i pomoći, jel? Znači, ono malo nevino što čovjek ima, i ako to malo nevino stvorenje ponudi drugima će biti puno lakše. Dobro, da kažeš nekome na cesti da jede sendvič i kažeš mu dobar teko, opet ćeš mu, wow, gdje ovo, sran si mi rekao dobar teko. Uljepčat ćeš dan svakome. Sitnice su bitne, a ljudi koji nemaju ništa, prihvaćaju svaku dobru sitnicu, tako da, od srca treba pomagati jednostavno.
Jedan od načina na koji se može pomoći i uključiti jest i volontiranje u prihvatilištu. Ono bez svojih mnogobrojnih volontera ne bi bilo ono što je. Uključimo se i mi gdje i kako možemo, uz iskren osmijeh, podršku, neki čin ljubavi, pokažimo im da su nam bitni, da ih vidimo, da vrijede.